Trenutačno sam zaposlena kao znanstveni istraživač na Brodograđevnom institutu. Brodograđevni institut je osnovan od strane Brodograđevne industrije Split 2020. godine sa ciljem proširivanja svoje djelatnosti na znanstvena istraživanja i eksperimentalni razvoj u područjima prirodnih, tehničkih i tehnoloških znanosti. Moja trenutačna zaduženja na tom poslu su vođenje i koordinacija znanstveno-istraživačkih projekata. Također u suradnji sa R&D odjelom Brodospita sudjelujem u raznim procesima poboljšanja proizvodnje u brodogradnji i srodnim industrijama koji se tamo obavljaju. Odlučila sam se da radim u ovoj firmi zato što imam iskustva u radu sa državnim institucijama, to je rad na fakultetu, te također imam iskustva u radu u privatnoj firmi, a pošto je ovo institut kao privatna organizacija sa doticajem tim, znači državnim i znanstvenim, smatram da bi tu mogla objediniti i da je sam uspješno objedinila sve svoje vještine koje sam stekla do moje trenutačno istraživanje je znači u području pomorskog inženjerstva, što je odmak od onoga što sam radila na fakultetu, što je bilo znači istraživanje u hidrotehnici, ali pošto su to dosta slične stvari, znači vještine stečene računalne, pogotovo modeliranje i dizajniranje računalno i razna primjena metodologija naučeni na fakultetu mi pomaže znači i u jednom i u drugom segmentu, tako da nije bilo teška prilagodba iz jednog područja raditi u drugome. Smatram da na našem tržištu rada je slabo prepoznata diploma doktora znanosti, da se većinom smatra da je doktor znanosti neko ko je potreban na fakultetu i da može imati posao na fakultetu, ali mislim da ipak, mislim, dokaz je i moj posao koji trenutno radim, da postoje sve veća potreba za potražnjom, znači znanstvenog kadra, pogotovo firme koje se žele baviti razvojnim projektima, koje su financirane od strane Europske unije i one i traže takav stručni znanstveni kadar da bude uključen, tako da mislim da se šanse pojačavaju za takva zapošljenja. Pa već sam prije spomenula računalne vještine koje sam stekla, razne od programiranja, modeliranja, dizajniranja, su mi pomogle da ih iskoristim, znači i da pokažem svoje znanje. A najmanje, pa čak i nisu toliko iz područja poslijediplomskog studija, nego možda preddiplomskog, tamo još prije kad su neke metode učile na ruke ili na kalkulator, to je s digitron, to su neke vještine već i zaboravljene, ali eto, nisu bile od koristi. Bili su određeni izazovi zato što sam nakon doktorskog studija nekih malo više od pola godine bila bez posla. Pokušavala sam se aplicirati na neke postdoc pozicije u inozemstvu, no to nije bilo uspjeha. Pa sam odlučila tražiti posao ovdje i na kraju biti u struci zato što opet nije bilo nikakve velike potražnje za nekim znanstvenim kadrom u privatnom sektoru ili negdje dalje na sveučilištu. Poručila bi da ne trebaju odustajati od nekog cilja, da nađu neki svoj idealni posao, iako moraju biti svjesni da u svijetu postoje, da je svijet puno kaotičniji, pogotovo poslovni, i da ne trebaju odustajati ako naiđu na neke prepreke, jer ja poučena vlastitim iskustvom mogu reći da sve ta negativna iskustva, ako se može iz njih na kraju nešto naučiti, će im pomoći u životu, tako da ne odustaju od toga da traže idealan posao.